Vjerujte mi, sve što ću vam danas pričati će doći i dolazit će iz iskrenog srca. Bez ičega što bi bilo moje. Budite presvjedočeni da sam se jako puno molio za ove susrete. I tražio sam od Gospoda riječ koju trebam da vam kažem, vama i sebi. Želio bih vam dati samo jedno kratko svjedočanstvo, to će biti uvod u današnju ugovor. Imao sam i podijelio bih to svjedočanstvo u 3 dijela. Prvo, moj život od rođenja do 1958. godine. Ovih dana nekako bilo je vrijeme 55 godina unazad kada sam prestao se igrati s Bogom. Prestao sam se igrati s Bogom. Od 1958. godine do moje penzije je drugi dio mog života. Uključujem sve one dane, mjesece i godine koje sam proveo bilo kao pjevač, pisac, propovjednik, i u to vrijeme sam puno putovao. Više od 30 puta u Americi. Cijelu Europu. Mnoga mjesta ovdje u Hrvatskoj, u nekadašnjoj našoj zajedničkoj domovini Jugoslaviji. U to vrijeme je bilo divno vrijeme, jako je bilo i žalosnih trenutaka. Kada sam izgubio prvo dijete, drugo dijete, treće dijete. Kada sam doživio vlastite padove i dizanja. Bilo na duhovnom području, duševnom području ili tjelesnom području. Bilo je čak trenutaka kada mi je bilo čak stid pogledati u ogledalo se i pitati se da li možeš biti pastor? Jer su bili trenuci kada sam gubio samokontrolu. U karakteru sam čovjek, kolerik. Sve što god sam radio sa dušom, tijelom, svom snagom, bilo pozitivno, a dogodilo se i negativno. I radujem se tog drugog dijela. Bog mi je dao, kad sam izgubio prvu ženu, sam se oženio i Bog mi je dao 2 djece. I tako sam živio, radovao se životu. I onda je došao trenutak, onaj ljudski, kada dođu godine i kada sam došao u mirovinu.
Treći dio mog života, sad sam 73 godine, su godine u kojima sam doživio nešto što mi je bilo najteže u životu. Neću vam pričati detalje, no neki su znali koristiti i to mi je bilo teško. Da vašu nemoć, vaše greške, ljudi koriste u negativnom smislu. I onda mi je bilo jako teško. Molio bih brata ako mi da Sveto pismo, tamo se nalazi. Kada sam, praktično 11 godina u samoći puno plakao. Umjesto da se u godinama čovjek raduje, veseli i sa radošću očekuje odlazak Gospoda. Moja glavna tema, od kad sam se obratio, je uvijek bila Kristov dolazak. Nedavno, kada sam bio u Celju, tamo dolazim svake druge nedelje propovijedat, me je svak rođak od moje sestre muž, doktor Čani, predstavio kao obično zajednice, on je i pastor. Pravi, drago nam je imati brata Martina. On je ekspert što se tiče eshatologije, ekspert u propovijedanju Kristovog dolaska. I stvarno isključite tu riječ ekspert. Ja bih ovdje samo rekao, to mi je najdraža i najdraži predmet u mom propovijedanju. Da će Isus doći na ovu zemlju, da će vladati 1000 godina. No, još prije će se nešto drugo dogoditi. Dogodit će se to da će pravo vjerni, zapamtite, pravo vjerni, iznenaditi svijet, jer će nestati sa ove zemlje. Kada će se ispuniti ona riječ iz Evanđelja po Ivanu 14. glave, odmah na početku, i tu misao ću vam citirati sutra i preksutra, ako Bog da, gdje Isus kaže svojim učenicima: vjerujte Boga, ili vjerujte u Boga, vjerujte meni. Šta vjerovati? Da su na nebesima, u kući moga Oca, mnogi stanovi. I kad ja budem to spremio, ja ću ponovno doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete tamo gdje sam ja. Tu on ne govori o njegovom dolasku na zemlju. Tu govori ono što Pavle kaže u prvoj poslanici Korinčanima 15. Da će mrtvi u Kristu ustati iz grobova. Kako ćemo se mi, koji preostanemo u čekanju tog trenutka, se preobraziti u jednom trenutku. I zajedno sa onima koji spavaju ćemo krenuti u susret, u oblake, gdje će nas dočekati onaj komu smo vjerovali. I ići ćemo zajedno. Znate kuda? Apostol Pavle je lijepo rekao. Tamo gdje još nitko od ljudi nije bio, nitko od ljudi nešto takvog u svojim očima nije vidio. Nitko.
nitko svojim ušima nije čuo. Nije došlo još u srce čovjeka to što je Bog pripremio onima koji njega ljube. Amen. I u toj trećoj dekadi, kada sam na jedan način bio sam, u malom prostoru, puno razmišljao u životu, mogu vam reći da sam sebe vidio kao čovjeka ne samo u onom pozitivnom smislu, nego u onom negativnom. Kada vidite odjedan puta u svojoj dobroj želji vaše vlastite greške. Kada ste možda doživjeli, a ja jesam, ono što Pavle kaže Rimljanima, tamo u 7. glavi. Htjet imam volju da učinim, a nešto se prepreči, jedna prepreka dođe, da to što želite, da je dobro ne učinite. I u toj trećoj dekadi me Gospod nešto počeo učiti. Martine, nemoj gledati nazad. To je bila jedna od mojih prvih pouka. Nemoj gledati nazad ni onda kada te drugi podsjećaju na ono što je bilo nazad. Gledaj na mene koji sam rekao ženi, a zapisano je u 8. glavi Evanđelja po Ivanu, koja je bila uhvaćena u grijehu, koji su jedva čekali ljudi da je uhvate u tom grijehu. A zapamtite, đavo jedva čeka da vas uhvati u nečemu da bi vas mogao optuživati. No da idemo sada onome koji je svetac u znacima navoda. Idemo sad onome koji je donio neku novu nauku. Onaj koji je govori nešto nasuprot našega proroka Mojsije. Da vidimo šta će on učiniti. I doveli su tu bludnicu kod njega. No, Gospode, no rabi, ljudi su fenomenalni kada treba drugoga osuditi. Drugi jedva, mnogi čekaju da vi padnete u nevolju ili grijeh. Ljudi jedva čekaju da vidu vašu grešku. Mnogi se čak smiju iz toga. Čak se raduju tome ako vi plaćate. No, a šta ćeš ti reći? Sada smo je uhvatili. A bilo je tamo i djece, muškaraca, bile su i ženske. Vjerojatno su muškarci imali negdje svak po jedan kamen. Jer ono što je rekao zakon, ono što je rekao Mojsije i zapisano je, to je bila svetinja kod njih. Da bi se sačuvao taj grijeh bludništva, bluda. No šta ti kažeš, učitelju? Znaš, upravo smo nju uhvatili u grijehu. Zar nije Mojsije rekao da takve treba kamenovati? Pa su možda uzeli kamne u svoje ruke. Čekali su na jednu eksibiciju. Poslije dužeg vremena moći ćemo jednu žensku bludnicu kamenovati. Šta ti kažeš? Znate, đavo koji osuđuje
Zaboravlja da je on prvo sagriješio u svom ponosu. Šta ti kažeš? Da se slaže s time što je rekao Mojsije? Šta kaže Isus? I tu ljudi sada zaboravljaju. Šta je rekao taj Gospod Isus? Slažem se. Tako piše u zakonu. Ali imam jedno pitanje. Tko od vas je bez grijeha? I onaj među vama koji je bez grijeha, sada ću malo parafrazirati, da lakše shvaćate i da lakše shvaćaju ljudi koji imaju kamenje u svojim rukama ili na svojim jezicima. Tko je od vas bez grijeha? Pa neka brzo baci kamenje u tu ženu. On nije branio grijeh u kome je ona živjela. On je branio ženu kojoj je bio potreban spasitelj. Zapamtite, Bog, o kome ću danas malo više govoriti, ne mrzi čovjeka, nego mrzi djelo čovjeka. Tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. I to me je nekako podsjetilo tamo negdje na 1989. godine, kada sam bio u jednom američkom zatvoru u Kaliforniji. Sa mnom je išao jedan crnački zbor. Ja sam bio na programu da propovijedam zatvorenicima. I čekirali su me i cijel pjevački zbor kroz razne straže, aparate, rentgene i tako dalje i tako dalje. A direktor zatvora mi je rekao: budite jako pozorni i nemojte se približavati tim zatvorenicima jer oni su opasni, mogu prešvercati kakav nož i da vas zabodu. No, mi smo došli u jednu veliku dvoranu i u toj dvorani je bilo približno 800 do 1000 zatvorenika. Sjedili su na svojim stolicama. A ja sa crnačkim zborom i direktor pored mene smo bili udaljeni od prvih redova približno 5-6 metara. Podijum je bio visok oko 1,5 metra. I dok je crnački zbor pjevao, a pored zidova je bila naoružana straža. Ja sam sjedio gore, gledao te ljude, zatvorenike. Crnački zbor je pjevao 3-4 pjesme i za to vrijeme sam ja razmišljao: o Martin, ti ćeš sada gore biti, njim ćeš govoriti o Božoj ljubavi, ti gore, a oni dole. I za vrijeme pjevanja sam ja odlučio da ću skočiti dole među njih sa mikrofonom, da ću pokušati se pomiješati među njih, da budem na izgled njima sličan. Jer kad sam sjedio gore, sam se sjetio one pjesme i ono što kaže Biblija. U slovenačkom glasi: zapustio je slavu. Zapustio je svoje slavu. Došao je s neba. Ne negdje nad ljudima, nego među ljudima.
I kada je zbor otpjevao posljednju pjesmu, ja sam skočio dole, nastala je panika. Vidio sam u prvom redu još jedna stolica je bila prazna. I sjeo sam na nju. Nastala je panika. Zbor, direktor zatvora, 5000 zatvorenika u tom zatvoru, u kome se je nalazio i još se nalazi Sirhan, koji je ubio Roberta Kennedyja, kandidata za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. No, kada me direktor predstavio, ja sam imao mikrofon i stao među te crnce, većina njih. Govorio sam njima o tome kako Bog ljubi čovjeka. On ne trpi grijeh. Grijeh je odvojio čovjeka od Boga. Ali Bog ljubi čovjeka. Amen. I govorio sam oko 15 minuta i šetao se pred njima. I na kraju kaže, da li je neko među vama koji vjeruje to što sam vam pričao, da je Bog svoga sina poslao, da kogod vjeruje u njega, u njegovu žrtvu, u njegovu prolivenu krv, da je on bio pokopan, da je on treći dan ustao iz groba i rekao, ja živim i vi ćete živjeti. Amen. Da li ima nekoga kome je žao za svoje grijehe? 12 zatvorenika je došlo napred. Kad je prvi došao, kažem, ima još nekoga. Drugi, treći, 12. Između približno 1000 njih koji su sjedili. I onda sam rekao, sad bih vas molio da se uhvatite za ruke. I uhvatili smo se za ruke. I ja sam se molio za tih 12. Oko 1000 njih slušalo Božju riječ. A na 12-torico i nad tom 12-toricom je pao Božji duh, koji je presvjedočio da su oni grešnici i da je Isus Krist njihov spasitelj. To je djelo Svetoga Duha. Ja vas ne mogu presvjedočiti. Ja vas mogu izazvati. Ali mogu jedno, zašto sam se molio nekoliko tjedana i rekao bratu mome, bili smo par puta po Skype-u zajedno, molili se zajedno, skupa. Kad sam završio s molitvom, pristupi meni jedan mladić od svojih 24 godina, od te 12-terice. Dođe k meni, tako tiho kaže, da li je doista meni Bog oprostio grijehe? Ja sam njemu rekao, mladiću, u ovoj knjizi tako piše. A on kaže meni, znate, ja sam zaklao moju mamu, ubio nju. I znate šta još? Rekao je, ja sam zaklao moju sestru, nju sam ubio. Da li mi to Bog može oprostiti? Ja sam rekao, sinko, znam da ćeš do smrti biti u tom zatvoru. Jer je dobio do kraja. On je sada još uvijek u zatvoru. Možda star oko 50 godina. Se rekao, sinko, ti ćeš ostati u ovom zatvoru, ali tvoja duša je slobodna.
U zatvoru ćeš čekat njega. I doći će dan kada ćeš iz tog zatvora ići u slavu Božju. Jer je Isus Krist na drvu križa platio tvoj grijeh. I bila je tamo ona žena, Ivan 8, koja je među vama bez grijeha, neka brzo uzme kamen, bacajte u nju, dobro je moj si odlučio, ali ko je bez grijeha? Jedan puta starci, pametni ljudi, koji su imali zakon u glavi, a srce prazno, za koje Isus rekao, vidim da među vama i u vama nema Bože ljubavi. Od najstarijih do najmlađih su otišli. Na kraju su ostali samo Isus i ta žena. I znate šta je Isus rekao? Ženo, gdje su ostali? Nema nikog, kaže. Svi su otišli. Nije Isus rekao bježite. Sami su shvatili da moraju bježati. Jer je sunce svjetla. Svjetlo svijeta. Isus koji je rekao, ja sam svjetlo svijeta. Obasjao njihovo tamna srca. Oni su sami zaključili, ne možemo bacati kamenje. A Isus, znate što on kaže? On potvrdi da ono što je ona radila nije dobro. Ja. Ali ženo, ni ja te neću osuditi, ali od danas to više nemoj činiti. Znate, ljudi se sjećaju onog bludništva. Oni se sjećaju da ste vi pali. Oni se sjećaju da ste vi učinili nešto loše. Ali kad ste se vi sreli, bilo noću ili danju, vi i Isus. Nije važno da drugi znaju. Važno je da vi znate da vam je on rekao. I ja te ne osuđujem, ali od danas pođi i to nema više raditi. Amen. I da bi vi shvatili, kad sam ja bio na molitvi, par tjedana, svako jutro, i molio se za ove susrete ovdje u Banovcu, sam se molio, Bože dragi, šta da govorim, šta je značajno. Onda vam mogu reći da je ponovno došlo na površinu ono što je tako drago mojem srcu. Govori o odlasku sa ove zemlje i neka to bude jedno sjeme koje će pasti u srca onih koji žele da me shvaćaju i razumeju. I podsjetio me Gospod na onaj tekst o kome sam 70 puta govorio u ovih mojih 53 godine. A šta je to bilo? Kad sam bio na molitvi, onda odjedan puta se sjetih one riječi iz Evanđelja po Luci, pošto je tekst dosta dugačak, vam ga neću čitati, samo objasnit ću vam. Govori o izgubljenom sinu, vi se sjećate, Evanđelje po Luci, 15. glava, od 11. vrste. Da vam samo ukratko ovo kažem. Onda ćemo s bratom Slavkom otpjevati jednu pjesmu i ja ću vam govoriti ono što tvrdim i presvjedočen sam je došlo od Gospoda. Radi se o jednom ocu koji je imao 2
sina. Jednoga dana mlađi sin kaže ocu: oče, daj mi ono što meni pripada. Otac nije išao u konflikt sa svojim sinom. Tu piše da mu je dao i sin je otišao. A tu je bio još jedan brat, stariji brat. I danas vam želim govoriti o tom tati, o tom ocu. A sutra ću vam govoriti o tom mlađem sinu. A u nedjelju, ako Bog da, u Vinkovcima, o starijem sinu. A vi ćete imati prilike da slušate i da odlučite. Pa da pogledamo malo pobliže toga tatu koji je imao svoje dva sina. Ja se sjećam, rođen sam u familiji gdje je bio otac vjeran i majka. I od djetinjstva sam slušao jednom ocu o kome moj tata pričao. Nekada sam ga čuo kako se moli, pa tako i majka. Od mladosti sam slušao o nebu, gdje nema bolesti. Slušao sam o vječnom životu i na samom krevetu gdje je tata umirao, mama je bila pored njega, a on je stalno gledao prema prozoru i oči imao usmjerene gore. Pa bi mu majka rekla: Martin, gledaj o svoju ženu, pa mi se sad rastajemo. I on pogleda moju majku, njegovu suprugu, sadne glavu prema njoj i onda opet za malo vremena prema prozoru i oči prema gore. Pa Martin, pa zašto gledaš toliko prema prozoru i prema gore? A on kaže, zvao je mamu, Marija je bilo nje ime, Mici. Kaže, Mici, pa od gore dolazi moj Gospod po mene. Uskoro ću se sresti s njim. Onda me je podsjetio, kada sam razmišljao i bio na molitvi, to je bilo prije par tjedana, pa govoriti o tom tati, govoriti o tom ocu, pa o tom ocu se malo govori. Danas u ovo čudno vrijeme. Govori se o Bogu, govori se o mnogim bogovima. Znate, mnoge kršćanske zajednice u svijetu, neću ih nabrajati po imenu. Naprimjer, 58% jednog velikog protestantskog pokreta u Americi, 58%, uopšte ne vjeruje u toga Boga, a idu u zajednice. 50 od 100, 58 ih ne vjeruje. Da ima Bog. S drugim riječima, da ima neki otac. 80% mladih kršćana vjeruju da se Bogu može na različite načine doći. Da nije to baš bukvalno da se shvati
ona riječ što Isus rekao, ja sam put, istina i život, Amen. Nitko ne dolazi Otcu, osim kroz mene. Amen. To ljudi opovrgavaju, takozvani mladi kršćani. 40% njihovih roditelja, onih koji su stari više od 50 godina, smatraju, pa nije on jedini put. Stvarno nije on jedini put. Ima različitih puteva k Bogu. U takozvanim mega crkvama, gdje ima po 10, 15, 20, 40.000 ljudi na bogosluženju. Ja volim to slušati, mogu da vidim 40.000 ljudi, gdje dolazi čovjek pastor i propovjeda i javno na televiziji se izjasni kada ga pita poznati čovjek televizijski da li ima više puteva k tome Bogu. Pa svakako ima više puteva. Veoma poznati evangelizatori, s nekima sam surađivao. Sada, neposredno, prije nego što trebaju stati pred Boga, kažu, ima različitih puteva. To sam ja me slušao i vidio. A čovjek ga upita, da li vi niste nekada učili i govorili, dođite Kristu jer je on jedini put, istina i život. Je, kaže. Ali sve što sam počeo biti stariji, sam sve više shvaćao Boga ljubavi i da on sigurno ima i druge alternative da privuče ljude k sebi. I tako se to širi po cijelome svijetu. To se širi po cijelome svijetu. I kad sam bio na molitvi, vjerujte mi iskreno, kada sam slavio Gospoda, kada slušam njegov glas, onda sam razumio, govori o meni, o Otcu. Danas kada živimo u vrijeme, zapamtite što vam kažem, u posljednje vrijeme, neću vam sada govoriti o tome što se događa. Ako imate televizor, možete gledati program. Ako znate čitati, a znate, možda čitate kada novine. Mi smo već navikli na to. Potres tamo, potres onamo, glad tamo, narod protiv naroda, države se danas tako brzo šire u tome da kupuju različito oružje, tenkove, rakete, grade se atomske bombe. U ovom trenutku je već toliko tih materijala spremno da se može montirati 100.000 atomskih glava. 100.000. Da vam ne govorim šta to znači. Gdje otvoreno prijete jedan drugome. Kada malo gledate samo događaje u sklopu onoga što govori Sveto pismo, sutra i preksutra ću vam malo više o tome govoriti. Kako su sve oči danas usmjerene prema Izraelu. Izrael 2500 godina nije imao svoju državu otkad je Nabukodonosor došao, razrušio zidove Jeruzalemske, otjerao Židove u babilonsko ropstvo, od tada se je prestala imenovati zemlja Izrael. Ali taj nebeski Otac, o kome govori Sveto pismo, a Isus ga predstavlja.
kaže, kada se vi molite, onda između ostalo kaže, Oče naš. Možete sa mnom glasno reći? Oče naš. Onda Isus kaže dalje, koji jesi na nebesima. Možete reći glasno sa mnom? Koji jesi na nebesima. Ja govorim sada o tom Otcu. I taj Otac o kome Isus govori je mene podsjetio na tog Otca. Da je On taj Bog. I da je taj Bog, vidite u ovoj knjizi, koja postaje sve sekundarnija. Danas imate, nemojte me krivo shvatiti, ljude veoma naobrazovane. Ja znam jednog XY osobno. Kaže, znate, ima tamo još nešto što mi moramo dodati ovoj riječi. To je stvarno smiješno, ako vi vjerujete da je to zaključeno. Vi danas imate zajednice kršćanske koje imaju do kraja provokativno mišljenje što se tiče ove riječi. Nemojte uzeti ovo bukvalno. Netko kaže, kakva glupost da je izraelski narod prešao kad je išao iz Egipta preko Crvenog mora, po Suhome. Znate šta su sad stručnjaci počeli govoriti, naučenjaci? Pametne glave, koje žele biti pametnije od Boga, koje hoće da dodaju nešto onome što je Isus učio. Što kaže ova riječ? Kaže ovako, Izraelci su prešli preko Crvenog mora. Ali znate, to se može naučno dokazati i opisati sljedeće. I kaže da je iznenada u ono vrijeme počeo pušiti silan vjetar. I da je taj vjetar bio tako snažan da je podijelio Crveno more, ali da je u njemu ipak bilo još oko pola metra vode, da su po tom pola metru vode mogli preći na drugu stranu Židovi. Ja se nasmijem i rekao bi njima, pa to je za mene još veće čudo. Da je u pola metra vode su se potopili sva egiptovska vojska. To je za mene još veće čudo. Ali oni hoće sa svojim razumom to shvatiti. Oni hoće svojim razumom dokazati. Za njih nije Božja riječ koja je ostala i koja će ostati. Jer je sam Isus rekao, nebo i zemlja će proći. Drugi prijevod kaže, i zemlja i nebo mogu proći, ali moje riječi ne mogu proći. Amen. Kakva je to samo riječ? Kako je to danas značajno potvrditi da imamo, kaže Biblija, Petar kaže, najsigurniju riječ. Da li se vi možete misliti? Ja poznam osobno i moje prijatelje, astrofiziku, dr. Hugh, sreo sam ga u Južnoj Kaliforniji. Divan kršćanin. On vjeruje u Boga, ali ima neku svoju teoriju. Kako je došlo do svemira, zvijezda i zemlje. Kad sam bio s njim u Kaliforniji i poslao ga u Ljubljanu, došao u Ljubljanu, pa ne mislite li, dr. Hugh, da sve što vi tražite i nađete je već zapisano u toj knjizi? Da li znate da je taj nebeski Otac koji se je otkrio u svome Sinu Isusu Kristu, da apostol Petar i Pavle kažu, citiram Petra, ono što su naše oči vidjeli. I Ivan kaže, to što su naše ruke opipale,
što su naše uši čule. To vam javljam. Ne neke bajke. Ne nešto izmišljeno. I pogledajte šta kaže taj Mojsije. Da vam citiram njega. Prije nego što je Mojsije, taj veliki čovjek, umro, on je nešto učinio. Citiram. U pismu stoji: Mojsijeve riječi prije smrti. Šta on kaže? Saberite k meni sve starješine svih plemena. Ja bih volio da se danas skupe starješine, pastori, svećenici, svi na jedno mjesto. Amen. Da čuju, ne na neki fakulteti, nego da čuju riječi ove koji se ne mijenjaju. Zapamtite. Koje se ne mijenjaju. Kaže: k meni pozovite sve starješine svojih plemena, svoje nadglednike, da na njihove uši kažem ove riječi, te da protiv njih uzmem za svedoke nebo i zemlju. Mojsije imao povjerenje samo u nebo i zemlju, u onoga koji je na nebesima i onoga koji je stvorio zemlju. On je jedini moj svjedok. Pred njim ja mu kažem, jer znam, gledajte što kaže, jer znam da ćete se nakon moje smrti izopačiti i skrenuti s puta koji sam vam odredio. Nesreća će vas naći u budućim vremenima kad budete činili što je Jahvi. Ja sam dao u navode Otcu, Otče naš koji si na nebesima. Nemilo. I gnjevili ga djelima ruku svojih, a onda uši sve zajednice izraelske Mojsije izgovori do kraja riječi ove pjesme. I sada Mojsije počne pjevati i govori: slušajte nebesa, sad ću govoriti, čuj zemljo riječi usta moji, nek mi naudaži poput kiše, kao rosa nek riječ moja pada, kao kišica po mladoj zeleni, kao pljusak po travi velikoj, jer Jahvino će ime uznositi, a vi Boga našega veličajte. Zašto? Jer on je stjena. Djelo mu je savršeno. Jer pravi su svi njegovi putevi. Bog je on vjeran i bezločen. Pravedan je on i pravičan. 5. Mojsijeva 32, 1-4. Kud nešta ljepšega? Da imate vi jednu skalu na kojoj vi pouzdano možete graditi vašu budućnost, vaše spasenje. Kada možete gledati delo njegovo savršeno na križu, kada je čovjek, kada je on molio, a ovo je priroda Božja, na križu razapet. Pred njim narod te je malo čas vikao križaj ga. Koji su ga razapeli, koji su se odrekli. Šta bi vi učinili na tom mjestu? Šta moderan kršćanin čini? Ne kritikujem ljude, nego one koji kažu da su kršćani. Zato ću sada reći jednu jako tešku reč. Na svijetu koliko od njih su učenici Isusa Krista. U 28. glavi Evanđelja po Mateju: idite po cijelome svijetu, kaže Isus,
naučite mi kršćane. Ne. Naučite mi ljude da postanu učenici moji. Biti učenik znači imati profesora, imati učitelja koji vas uči. A znate koji je pravi učitelj? Onaj koji ništa ne doda i uzme onome što je Isus učio. Amen. I Isus je rekao, i poslat ću vam drugog utješitelja. On će vas učiti i podsjećati na ono što sam vam ja govorio. Ništa drugo. Duh ne može suprotiti se Božoj riječi. Provjeravajte duhove. Kako? Ne kroz snove, kroz Božju riječ. Amen. Riječ je orijentir. Šta kaže Božja riječ? Da li kaže to Božja riječ? 17. glava Djela, 11. vrsta. Zanimljiva misao. Gdje doktor Luka piše kako su bili u onom gradu ili gradiću ili velikom selu, zvala se ili grad ili selo Bereja. I tamo je Pavle propovijedao. I došao je upravo iz Soluna, gdje je i u Solunu propovijedao. A doktor Luka piše, ovi u Bereji su bili plemenitiji od onih u Solunu. U Solunu su bili filozofi, a u Bereji su bili slušalci koji su provjeravali ono što je Pavle govorio ne naukom Aristotila ili Platona, nego da li je to tako Pavle propovijedao kao što kaže pismo. Pismo. Šta pismo kaže? Dragi moji, putevi, Bog je vjeran, bez zloće, pravedan je on i pravičan. I Božja narav se sada otkriva na krivu. Šta bi činio čovjek i šta čini danas, kad mu samo malo stanete na žulju? Ja poznam dva kršćanina. 20 godina su odlazili u istu zajednicu. 20 godina. 20 godina su primali kruh i vino. 20 godina su pjevali u crkvi. Jedan je bio čak crkveni blagajnik. Jednoga dana čujem i pozvan sam na sahranu. Nisam znao u tom sukobu. Kad sam bio tamo na groblju, ušao sam u kapelicu, a vani kapelice je stajao jedan mršavi, visoki čovjek, stalno je plakao. On je stalno plakao. Ja idem tamo k jednoj gospođi, vjerne, i pitam ju, a tko je taj čovjek koji toliko plače? Da li je on rođak toga koji je umro? Ne kaže. Znate, taj koji je umro, znao sam i sad znam ime i prezime, neću ga zvati, kaže, obojica su bila članovi ove zajednice. Ali 20 godina se nisu dali ruku. Mi smo svi znali tu zajednicu, da se njih dvoje ne vole. Svi smo znali. Ali 4 dana unazad on ne može spavati. Jedan od njih, taj koji umro kasnije. Kaže ženi, ženo, ja moram ići tom bratu da sredim račune. A žena mu kaže, ma nemoj. On te je uvrijedio. On je učinio to i to. On mora doći k tebi. Šta ćeš ti odlaziti k njemu? Ne kaže, ženo, ja moram ići k njemu. Mene nešto tira, ja moram srediti račune s njim. I sljedeći dan on stvarno odluči i ide k njemu. Pokuca na vrata te kuće
nakon izvesnog vremena, evo toga brata, tog suhog, visokog, koji plače sada na grobu. Kad ga vidi, malo je ustupio nazad, a on kaže, čuj brate, jel mogu ući u kuću? Pa, moću, nije ti bilo to, ajde uđu. Jel mogu ući unutra? Kad je ušao, kaže, a šta ti donelo, šta ti je dobilo vama? Šta je tako neka sila, šta je znam da moraš, šta je to? A on kaže, znaš, dosta je bilo 20 godina. Ja sam došao tebi da poravnam staze. Ja sam došao da te molim za izvinjenje. Meni je žao i počemo je nabrajati. Ovo mi je žao, ovo mi je žao, ovo sam rekao, ovo sam dosudio, ovo sam pričao ljudima, tebi sam u brk smijao i tako dalje. Molim te ako mi oprostiš. Ovaj je bio tako ganut, posle izletnog vremena kaže, pa čuj, ja bi morao to da skratim. Happy end, zagrlili su se, plakali su, obnovili su bratstvo. To radi križ. On spaja. On neprijatelje spaja. Razbojnik na križu bio veliki neprijatelj. Isus imao puno razloga da mu na križu kaže, za tebe nema mjesta, lopove, brada, ja sam tu po krivdi, ti si tu po pravdi. Ne. Njegova riječ, znate, praštanje pripada prirodi nebeskog Oca. Taj čovjek se vrati kući. Sljedeću noć njegova žena osjeća da njezin muž ne hrče. Znate, posle toliko godina hrkanje je čak lijepa glazba. Kad je moja stara mama prestala hrkati, ona je hrka, onda utiša. U susjednoj sobi. Je umra i šta je? Kad počne opet, živa je. Ali one noći žena više ne osjeti, ne čuje. Ona se okrene, muž mrtav. Na sahrani gdje sam bio, zamislite vi, taj čovjek plače od sreće jer je sredio račune sa svojim bratom. Naš Otac nebeski hoće da sredi račune s tobom, s čovjekom. Zbog toga što je Otac ljubav. Amen. Taj Bog se ne mijenja. Pogledajte što kaže u Psalmu 19:89. Do vijeka je Jahve, ja kažem, do vijeka je Oče. Kaže tamo u Novom Zavetu u Filipljanima, da taj duh govori našem duhu. Aba, Oče, sad nije, to govori Pavle mnogo puta. A znate što tamo kaže? U originalu, da taj duh govori našem duhu. Tatica. Mi Slovenci kažemo očka. Ne čale. Ne stari. Danas je uobičajeno, kao što je odnos u zemaljskoj sferi. Čale, stari će dati. Takav odnos ima čovjek danas modern prema tom tati koji je na nebu. Gledajte što kaže. Riječ tvoja ostaje stalna poput nebesa. Dragi moji, svi vi koji slušate, u borbi ste. Zapamtite, u borbi da li je to sve istina ili ne. Znate zašto je istina? Jer je on koji je to napisao. Amen. Preko psalmiste rekao, riječ tvoja ostaje stalna poput nebesa. Amen. Gledajte što kaže u 4. knjizi Mojsijeve 23. glavi 19. vrsta. Bog nije čovjek da bi slagao. Zar kada rekne,
da ne ispuni? Slušajte, u toj knjizi 66 glava, odnosno 66 knjiga, imate 6000 Božih obećanja. 6000 Božih obećanja. I kada mi čitamo tu riječ, kada Bog kaže za Tije i Sidon da će ih uništiti, preko proroka, on ih je uništio. I kada je rekao za Ninive da će ih uništiti, njegovo srce se sažalilo, jer je cijeli grad išao u post. Čak životinje nisu jele. I kaže Bog, žao mi ih. Kako je to srce Božje? Bog je ljubav. Znate da je Otac naš ljubav. I znate kada je čovjek postao sljedbenik Isusa, učenik Isusa, u duhu njegovom se je izlila njegova ljubav. On nije oplemenio našu ljubav. Mi smo ljubili, sad malo više ljubimo. Mi smo praštali, sada malo više praštamo. Kao što je Petar rekao, Gospode, 7 puta da praštam na dan. Pa to je puno. Pa to je puno 7 puta da vi oprostite nekom. A Isus kaže, ne 7 puta. Božje srce, očevo srce kaže, 7 puta 70. To je toliko da vi ne zaboravite brojiti. To je karakter Božji, to je karakter našeg Oca. Nebo i zemlja će proći, ali njegova riječ neće. Upravo zato psalmist u 108. glavi 4 do 5 kaže, u pismu stoji, hvalit ću te Jahve, ili hvalit ću te Oče. Među narodima, među pucima, tebi ću pjevati, jer do neba je dobrota tvoja, do oblaka tvoja vjernost. To je srce našeg Oca. Ne znate što kaže, u pismu stoji. U početku bjaše riječ. I riječ biješe kod Boga. I riječ biješe Bog. Ona u početku bjaše kod Boga. Sve je po njoj postalo. I ništa što postoji ni bez nje postalo. U njoj bjaše život. Znate zašto je u njoj život? Zato što ova riječ je proizašla iz Krista. I vi ne možete odvojiti riječ njegovu od njega. Inače ga ponovno križate ako se odreknete njegove riječi. Pred mnogo godina, 35 godina približno, sam bio u Belišću i propovijedao sam ponovno križanje Isusa Krista. Ovo ne vjerujem. Raspeće. Hvala. Raspeće. Ne treba više polagati ruke za bolesnike. Vi ste razapeli Krista. Jer pismo kaže, ako neko bolestan, neka pozove starješine. Neka ga pomaže uniju. I znate šta kaže 5. glava Jakova? Isus, kao što je sestra pjevala onu pjesmu, Bog i sad čini sve, čini sve. Ne, Bog više ne, danas imamo liječnike. Bogu hvala za liječnike. Bogu hvala. Nekih Bog blagoslovi. Ali ja vam kažem, ovdje piše da je liječnik nad liječnicima jedan, koji se zove Isus. Amen. Zlatko je lijepo rekao. Ja mu nisam ispričao ovu priču, sad ćete vi prvi put čuti.
jedan pastor pre izvesnog vremena je pao u komu. On je trebao umreti. Obišao sam liječnike u bolnici i točno mi je ispričao liječnike šta će se s njim dogoditi. Ja sam se molio, a vjerujem mnogi. On je danas kod kuće. Hoda. Zašto? Činili su liječnici. Oni su ga poslali umreti, a on živi. Pozove me jedna sestra i plače. Kaže, brat Martin, to je bio četvrtak, kaže, bratu su pronašli melanom, to je jedan težak oblik raka kože. A ja njoj kažem, reci njemu, nek me pozove. Ja sam njihov redni gost. Redovni gost. Za 10 minuta on mene zove, pa brat Martin, pa ti si uvijek dobro došao. Ne sam rekao. Pismo kaže i pozovi starješine. I došao sam. Bila je nedjelja do podne. Plač. Svi koji su bili u zajednici su plakali. Donijeli su ulju. Još jedan starješina se rekao, brat, mi će sad ruke dat samo. Skratio. Cijelom zajednicom sam rekao, nemojte više spominjati te bolesti, one više nema. 2 puta je bio uskoro nakon toga na kontroli, začuđujuće. Nema traga o raku. Zašto je? Zato što se ne mijenja, Gospod. Uzimajte lijekove, idite doktorima, ali ne zaboravite na glavnog kirurga, psihijatra. Amen. Nemojte zaboraviti Amen. na glavnog pedijatra, Amen. koji se zove Isus. Dragi moji, Sestre, molim vas. gledajte što kaže pismo. Kaže ovako, riječi su Jahvine, riječi iskrene, srebro prokušano od zemlje, odvojeno 7 puta očišćeno. Zašto kaže tu 7 puta? Psalmu 12:7. Drugi prevod kaže, riječi su Gospodinove riječi, čiste srebro u vatri, očišćene od zemlje, 7 puta pretopljeno. Kada se hoće dobiti srebro, čovjek uzima posudu, da tu zemlju u tu posudu i vatru ispod. I nakon izvesnog vremena pokupi sve smeće dole i baci to smeće. Onda drugi puta učini isto, izbaci smeće. Onda treći put ponovi. Onda četvrti put ponovi. Onda 5. put ponovi. Onda 6. put ponovi. I onda 7. put, znate šta se događa? Kada gleda u to, vidi svoj obraz. Tako je srebro čisto. Tako je ta riječ čista. Kada vi gledate tu riječ i čitate, vi odjedan puta vidite obraz Gospoda Isusa Hrista. Dragi moji, u pismu stoji, reče Isus, slavim te oče Gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima, dobri oče, jer je tebi tako bilo milo, sve mi je predao Otac moj, nitko ne pozna Oca nego Sin, i onaj komu Sin htjedne objaviti. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni. Ja ću vas ukrijepiti, uzmite jaran moj na se i učite od mene, jer sam krotka i ponizna srca. Tako ćete naći pokoj svojim dušama, jer jaran je moj sladak, a moje breme lako. I završit ću sa ovim mislima.
Kada je Isus u 17. glavi Evanđelja po Ivanu, znate onu prvosvećeničku molitvu molio, 6 puta kaže Oče moj. To je ta tata koji je imao 2 sina. To je ta tata koji ljubi cijeli svijet. To je ta tata koji je obećao. I sve što je obećao, on ne laže, on će ispuniti. Amen. A jednu stvar koju će uskoro ispuniti, pozvat će nas k sebi. I zapamtite, nemojte me danas gledati, jer ćete imati krivu sliku o Martinu koga ćete sresti na drugoj strani. Nemojte pamtiti brata Veljka, potpuno krivu sliku imate kada ga budete sreli na drugoj strani. Znate zašto? Jer će mu biti kao što je on. I kada ga je Ivan vidio na otoku Patmosu, pao je pred njega. Jer on je lijep. On je satanska ruža. On je alfa i omega. I kao što reče i završi Pavle Rimljanima u 11. glavi. I iz njega on je idejni otac svega. Kroz njega, kroz njegovu riječ je sve stvoreno. I znate za koga? Za njega. A pošto ste vi i ja, ako vjerujete kao što pismo kaže njegovi, kak smo bogati, sve je to i naše, mi smo naslijedili ono što je Kristovo. U toj misli ćemo ići i kući, a svejedno, kada budemo pjevali Brazlatku i ja jednu pjesmu koja kaže na vrata tvoga srca kucam, ako je ovdje netko koji još nije upoznat toga tatu, a danas ste imali samo malo da ga upoznate, dođite u ime Isusa k njemu. Primite ga u Isusu Kristu u svoj život. Na vrata tvoga srca kucam, ja kucam, a otvori mu. Ako bude neko, može se poslije toga javiti meni ili bratu Veljku, mi ćemo se moliti za vas. Danas će biti samo u toj mjeri. Ja bih predlagao da s time i završimo kasnije. Da bi ta riječ koju smo slušali ostala u nama.